Brza cesta do Bjelovara, koja se gradi još od 2009. godine, konačno je došla do zadnje 11 km duge dionice. U posao je uveden izvođač radova Kamgrad. Rok za dovršenje je 30 mjeseci, kako bi brza cesta, ali samo s dva traka, trebala od Farkaševca doći do Bjelovara. Mi se danas nalazimo ovdje na uvođenju posao na posljednjoj dionici brze ceste prema Bjelovaru. Nakon što smo prije nekoliko godina došli do Farkaševca, Hrvatske ceste su raspisale natječaj tada za 5 km, prvih 5 km nastavka ove ceste. To treba biti gotovo do kraja ove godine, a ovih nešto više od 11 km se počinje graditi i time će zapravo u cijelosti taj projekt biti gotov, ukupne vrijednosti oko 400 milijuna kuna, negdje za 30 mjeseci u cijelosti, znači do Bjelovara. Ona se gradi po profilima brze ceste i ona potpuno će zadovoljiti naravno potrebe ovog kraja, neće biti nikakvih problema na toj cesti, točno u pravu ste, neće biti četverotračna, ona će biti dvotračna, slično onoj brzoj cesti u Zagrebu, u Zagorju koja je išla od, ako sećate, prema Mariji Bistrici, ona je u profilu brza cesta, tako da neće biti nikakvih problema. Nadate se, što bi moglo proći? Pa neće proći ništa po krivu, ali uvijek to su veliki, veliki infrastrukturni radovi, projekti gdje uvijek može doći do određenih problema. To je uvijek rizik, određeni rizik, ali vjerujemo da neće doći. Izvođač je dobar, respektabilan, ima dobre reference, ja vjerujem da će, kao što je i sam najavio, završiti prije roka. Za Bjelovar je to jako bitan spoj sa Zagrebom, koji će omogućiti ne samo brže putovanje za građane, već i razvoj gospodarstva, što gradonačelnik Dario Hrebak drži puno važnijim. Brza cesta u Bjelovar dolazi tik uz novu gospodarsku zonu Korenovo, a Hrebak je zadovoljan i brzinom radova. Sporo, pa gledajte, od 2011. do 2016. nije bilo ništa. Dakle, meni je ovo super brzo. Ako smo od 2016. od ničega došli do 2022. da imamo svu kompletnu dokumentaciju, dakle ova cesta, ova dionica ima apsolutno sve imovinsko-pravne odnose riješene, građevinsku dozvolu, tako da je u Hrvatskoj sve traje, nažalost. Tako da ja sam jako zadovoljan kojim tempom to ide i sad, iskreno, s današnjim danom, to je povijesni dan za grad Bjelovar iz jednog razloga. Promijeni se vlast ili bilo što drugo da se dogodi, ovo što je rekao i kolega Butković, ta cesta danas teku prava i obveze, izvođač radova je izabran, on ima isto tako obvezu završiti cestu, država ima obvezu isplatiti novac, dakle iza mene je ta priča gotova, odnosno jedva čekam da za 30 mjeseci, čak možda i prije, da se ta cesta otvori i da donese u grad Bjelovar neke nove investicije u upravo ono što sam vam rekao, najveću poduzetničku zonu u povijesti Bjelovara.